3 generacije književnika u obitelji Rem svojim su neiscrpnim radom domaćoj čitateljskoj publici godinama otkrivali i razotkrivali oblike, izazove i potencijale pisane riječi Slavonije i Baranje. O popularnoj povijesti, tekstovima i inovativnim formama izražavanja šokačkih Hrvata pisali su i pišu iz različitih kutova i ne upadaju u zamku podilaženja lakovjernim očekivanjima. Beskompromisno piše i najmlađi izdanak književnog stabla Paula Rem. U istraživanje krajnjih granica teksta, jezika i prirode stvarnosti krenula je još u srednjoj školi, objavila je 2 romana za mlade, a sada se Osječanima odlučila predstaviti u kratkoj formi, pričama naslovljenim Zlatna hrvatska mladež. O njima su govorili urednica Sanja Jukić, nakladnik Branko Čegec, urednik Ivan Trojan i kritičar Igor Gajin. No najviše riječi uložio pjesnik, kritičar, esejist i književni znanstvenik Goran Rem u 10. zbirci Pauline pjesme u prozi Ja sam saga. O pjesmama u prozi varljivom autorskom identitetu Rem piše prepoznatljivo. Od čitatelja s pravom traži pažnju i posvećenost. Inače, obje knjige izdao je Meandar.